Organizirali smo informacije koristeći se FRER modelom. To je jedan od mnogo mogućih dobrih alata koji ti mogu pomoći za razvrstavanje ovih informacija. Na kraju ovog modula ostalo je još da naučimo nešto o impresumu kao pokazatelju kredibilnosti medija. Impresum predstavlja mjesto na nekom mediju na kom se navode osnovne informacije o njemu, njegovoj vlasničkoj strukturi i uređivačkoj strukturi te autorstvu. Informacija o tome da li neki medij ima impresum ili nema impresum može nam pomoći da procijenimo da li je riječ o kredibilnom mediju ko možemo vjerovati. Ukoliko medij nema objavljen impresum, to jeste ako je u potpunosti anoniman, onda mu ne možemo vjerovati. Kako bismo mogli vjerovati mediju o kom ne znamo apsolutno ništa, ako ne znamo ko finansira rad nekog medija, kao ni ko uređuje njegov sadržaj i ako ne znamo ko su osobe koje ga kreiraju? Kako da vjerujemo da je ono što je na njemu objavljeno tačno? Ali šta sve mora da sadrži impresum? Hajdemo sada zajedno razmisliti o tome šta bismo sve trebali znati o nekom mediju.